mother hackers, yo mother hackers, u serijalu Housemacher, sam svoj haker, evo nas i u ljetnoj šemi. Kako bi iznenađenje bilo veće za vaše prijatelje koje eventualno dolaze na roštilj kod vas, pripremio sam jedno posebno iznenađenje, džakuzi. Dragi hakeri, za ovo nam je prije svega potreban jedan veliki lonac. Jedan veliki lonac, otprilike nekih 100 litara vode minimalno, pogotovo ako će društvo biti poveće. Naravno, uz to sve potrebno je naravno i suho, tvrdo drvo, cjepanica od bukve jele, hrasta, žira, zapravo to je isto, crnogorica, bjelogorica, parket, laminat, sve što gori, dobro će doći za ovo. A i ono što nam za kraj i bez čega ne bi zapravo ni mogli uopće, a to je džakuzi na napuhavanje. Upa, ovo je stare. Mama! Sigurnost, prije svega. Temperatura i još jedino što nam treba za ovaj ekskluzivni džakuzi su mjehurići. Tako je, a za to nam je potrebno tanko crijevo. Obično tanko crijevo i naravno puno duha i još više daha. Upregni! Oh.